smjenom uprave HERA i sa smjenom uprave INA. Hoćete li vi u Saboru podržati smjenu uprave HERA? Može li se tako staviti točno? To nikako ne može biti točka na tu priču. To čak ne bi trebala biti ni početna točka, to bi možda trebala biti zadnja točka kad se sve ostalo riješi. Prva početna točka je ono što smo mi rekli, a to je da Vlada za ovu aferu, ali kažem, to nije samo plin, to je nafta, mora dati ostavku. Dakle, nikakve ostavke HERA, nikakvi žrtveni jarci iz HERA neće pomoći u ovom slučaju. To je tako jasno. Međutim, da članovi HERA moraju otići, to je činjenica. Mislim, vi ste vidjeli kako je bilo izvještavanje i predstavljanje izvještaja od strane gospodina Žambokija. Moram reći, svašta sam se nagledala u ovom Saboru, ali tako nešto, neodgovorno prema javnosti, potpuno zanemarivanje pitanja koje dobiva, nepreuzimanje odgovornosti do razine koja se čak i ovdje rijetko viđa, evo, kažem, to samo po sebi zaslužuje da taj čovjek ode sa tog mjesta, međutim i svi ostali. I reći ću još jednu stvar koja se malo spominja, za šta su oni zaista odgovorni. Još. Oni su odgovorni između ostalog što su stvorili regulativu koja omogućuje svakom privatnom opskrbljivaču plinom u Republici Hrvatskoj da bude na tržištu i radi dok zarađuje, a kad ne zarađuje, kao u ovom slučaju, zato što mu je cijena za kućanstvo preniska, ne može se naplatiti, a cijena na tržištu je viša, tada on može reći da više ne želi raditi. I javne tvrtke, dakle, kojima su vlasnici gradovi i općine ili država u konačnici HEP, moraju preuzeti njihove klijente i opskrbljivati ih sa istim tim gubitkom zbog kojeg te privatne firme više nisu radile. E, to je HERA omogućila svojom regulacijom. I na moje pitanje, zbog čega su to napravili tako i prebacili sav teret energetske krize na javni sektor, da ga javni sektor plati i uzeli sav rizik sa privatnog, oni su rekli, doslovno, da je to gospodarska djelatnost kao i svaka druga, pa privatni subjekti mogu imati ugovore sa svojim klijentima kakve hoće. Dakle, u Hrvatskoj za HERA-u prodavanje trgovina plinom vam je isto kao i trgovina hamburgerima. Razlike za njih tu nema.